Topuskom je dana 14. svibnja 2016. godine otvoren novo uređeni vatrogasni dom Dobrovoljnog vatrogasnog društva Topusko. Održana je svečana sjednica Skupštine povodom 15. godišnjice osnivanja DVD-a Topusko. Na otvorenju novo uređenog vatrogasnog doma u Ponikvarima 77 prigodni govor održao je predsjednik društva Nikola Abramović, a dom je svečano otvorio predsjednik vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije Mijo Brlečić. Dom je blagoslovio fra Goran Rukavina, župnik crkve Blažene Djevice Marije u Topuskom. Na početku su nastupili limena glazba DVD-a Hrvatska Kostajnica i KUD Seljačka sloga iz Gređana. Izvedena je i pokazna vatrogasna vježba pripadnika DVD-a Topusko, spašavanje unesrećenog u prometnoj nezgodi. U ovom uvodnom govoru predsjednik DVD-a Topusko Nikola Abramović posebno istaknuo da su većinu radova na uređenju doma izveli sami članovi DVD-a uz pomoć mnogih donatora i sponzora kojima je zahvaljeno u drugom dijelu na svečanoj sjednici. Dobar dan u ime svih članova DVD-a Topusko. Hvala vam što ste došli da vidite gdje članovi DVD-a rade, gdje obituju kad su slobodni i odatle kreću u svoje akcije. Danas smo odredili da i vama svima koji dolazite godinama na našu skupštinu pokažemo i svoje prostorije i da pokažemo ono što smo mi radili u zadnjih 15 godina. 15 godina mnogima malo, nama puno, ali 15 godina je veliki period u životu. Evo, nažalost, vi kad budete posle gledali slajdove, vidjet ćete kako smo neki bili jako mladi, a sad više ne izgledamo tako i sad smo još samo malo mlađi. Šalim se, ali to je tako. Ovo prostor u kojem se sad mi nalazimo, moram reći, 2001. na inicijativu Županijske vatrogasne zajednice i općine Topusko osnovano je Dobrovoljno vatrogasno društvo Topusko. Moram reći, ja sam stjecajem okolnosti se tu dogodio i evo, sretno radim ovdje već 15 godina. 15 godina sam predsjednik, slučajni predsjednik, ali sretan sam i ponosan sam što smo radili i gradili. Ali nisam to ja, to su ovi moji dečki koji stoje u zadnjem redu. Oni su tu proveli mnoge svoje dane, mnoge svoje betonaže su ovdje naučili, ovdje su mnogo betona promiješali, ovaj svaki crijep je prošao kroz ruke članova DVD-a Topusko. Ukupan ovaj dom, što ovdje vidite, to je sve skromno za neke ljude koji žive u nekim daleko boljim uvjetima, je to nije nešto veliko, ali za nas je to nešto veliko, ogromno, nama jako vrijedno, nama jako drago. Da iza nas, jer vidite godine brzo lete, ostane nešto da se vidi da ljudi, naša djeca, mogu reći ipak tu su naši starci nešto i radili.
90%, možda i više, radova na ovome domu su izveli članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Topusko. Ja moram zahvaliti mojim članovima, njima koji su najviše učinili za to sve i jedan drugog je trpio, svađao se, mirio, ali uspješno gradio. Uspješno, uspješno i uspješno i mislim da je ovo rezultat svega onoga što smo mi činili. Počeli smo s ničim, ipak ovdje ću moram reći da smo imali veliku podršku komunalnog poduzeća Topusko, koje nam je, vidjet ćete posle opet u slajdovima, poklonilo jednu ruševinu na kojoj smo mi nešto izgradili, nadogradili i uredili. Nije ovo još ono kako smo mi to zamislili, ali to će u narednih par godina to i postati. Razmišljali smo ko će nam otvoriti ovaj dom, bilo je kombinacija puno. Ipak smo odlučili za Krivca koji je osnovao DVD Topusko, koji je i krivac što sam ja predsjednik i koji je evo s nama sve ove godine nas podržavao, usmjeravao i u duhu vatrogastva nas učio. Pa smo se tako i zaključili da bi bilo najkorektnije da predsjednik Županijske vatrogasne zajednice, gospodin Mijo Brlečić, i otvori ovaj prostor. Pa ga poziva da otvori simboličnim presjecanjem vrpce ovaj prostor i onda da svi zajednički to sve pregledamo. Hvala lijepo. Blagoslovom je otvorenje novo uređenog doma DVD-a Topusko posvetio fra Goran Rukavina, župnik crkve Blažene Djevice Marije u Topuskom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama. Braćo i sestre, sveti Pavao iz Rimljana rekao je: zazirite oda zla, prijanjajte uz dobro, srdačno se ljubite pravim bratoljubljem, predječite jedni druge pomirenjem, u revnosti hitri, gorljiva duha služite Gospodinu. Puni radosne nade, u nevolji budite strpljivi, u molitvi postojani, pritječite u pomoć svetima, u nuždi gajite gostoljubivost. Blagoslivljajte progonitelje, blagoslivljajte ne proklinjite. Radujte se s radosnima, plačite sa zaplakanima, budite istomišljenici među sobom. Neka vas ne zanosi što je visoko, nego privlači što je ponizno. Ne umišljajte si da ste mudri, nikome zlo za zlo ne vraćajte, zauzimajte se za dobro pred svim ljudima. Ako je moguće, koliko je do vas, u miru budite sa svim ljudima. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Blagoslovi Gospodine svemogući Bože prostor našeg vatrogasnog društva Topusko, daj da u njemu bude zdravlje, čistoća, pobjeda, krepost, poniznost, dobrota i blagost, izvršivanje zakona i zahvaljivanje Bogu, Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, svima onima koji ovdje djeluju, daj da budu uvijek otvorena srca na službu svih ljudi po Kristu Gospodinu našem. Blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Na kraju je izvedena pokazna vatrogasna vježba pripadnika DVD-a Topusko. Spašavanje unesrećenog u prometnoj nezgodi, rezanjem lima i gašenje vatre na vozilu.